nije, nastavljaju u IDS-u, donio nikakve projekte koji bi značili napredak. Dakle, s pozicije saborskog zastupnika je trebao to činiti, ili? Pa da, i sa pozicije saborskog zastupnika i sa pozicije do predsjednika IDS-a koji je obnašao dugi niz godina. Okay. Dakle, onda samim time želite reći da IDS ništa nije donio u Umagu? Ne. Konkretno želim reći da gospodin Kajin svojim radom, koliko ja imam saznanja, nije nikakav projekt. Što se pak tiče slučaja Korace, ujedno i predsjednika umaškog IDS-a, Pajić kaže, Koraca je bio na operativnom zahvatu zbog teške ozljede, što je iziskivalo dug period oporavka, odnosno bolovanja. Proziva ga za moral, za to što je bio dugo vremena na bolovanju, a ne uzima obzir da gospodin Koraca prije toga ni u 10 godina nije nikad išao na bolovanje i da se ovdje radilo jedno ozbiljno ozljedi koje zahtjeva dugoročno rehabilitaciju i oporavak. Govorili su danas u Umaškom IDS-u i o nepostojanju mjesnih odbora. Naime, bez njih su već 7 mjeseci, a dogradonačelnik Marino Jurman najavio je, kaže Pajić, da će izvršna vlast umjesto s mjesnim odborima surađivati s takozvanom skupinom građana. Što mislite, zašto je to tako? Pa mi mislimo da je to radi toga što naš gradonačelnik, gospodin Vili Basanese, smatra da njegova stranka SDP ne bi dobro prošla, odnosno izgubila bi na tim izborima. I mislimo da na taj način on stavlja interese sebe, svoje stranke ispred interesa građana. A kad će biti o tom mislio, nemamo naznaka. Što se tiče ovih skupina građana, ne znamo na koji način bi sadašnja izvršna vlast određivala u koje mjesne odbore, na koji način bi se odabirali te skupine građana. A zbog neraspisivanja izbora za mjesne odbore, zaključuje Pajić, dijelovi grada stagniraju. Nižu se divlja odlagališta, ne saniraju se rupe na cestama i kolnicima, a ne popravlja se ni ulična rasvjeta.